Sjećam se finala Kupa na Koševu, gdje smo mi u srijedu igrali utakmicu protiv Čelika, to je bila zadnja utakmica u prvenstvu i osvojili smo prvo mjesto. Mislim da je utakmica protiv Sarajeva u finalu Kupa bio petak. On nam je dao četvrtak slobodan, slavili smo u srijedu i u petak nam je zakazao trening u jutarnjim satima. Odredio je pet igrača koji će šutirati penale. Muratović, Đelo, ja i zadnji je šutao Senad Žerić. Senad Žerić postavi da šutira loptu lijevom nogom. I Jamar kad je da on šutira lijevom, nešto je razgovarao s nama i bacio je pogled i vidio da je Senad šutirao lijevom i otjera ga. Nije išao s nama u karantin. Znam da je Almir Memić ga molio, da Jamare, pusti to, Senad nam je bitan. I mi smo krenuli na utakmicu i samo dolazi Senad i ulazi u autobus. I Senad odigra fantastičnu utakmicu. Bio je Mangup, Šakindolac, uvijek hrabar, odvažan, nikog se nije bojao. A igrači Sarajeva su imali o njemu sliku kao da je on neko ko ima metalnu palcu i udara nas tamo u slačionci. Sama njegova pojava na utakmici je vjerovatno pomogla nama. Odigrali smo dobru utakmicu, 3-2 je rezultat bio.